Zapravo, ekipa ljudi iz Slavonskoga Broda koja voli ta čudnovata stvorenja, 2CV ih zovu, a to su vam Spaček, Dijane i druge inačice tog legendarnog vozila, sama sebi napravi problem. I ne drže se popularne izreke Poljaka Jiržija Leca. Više volim da piše zabranjen ulaz, nego izlaza nema. Uporno traže zabranjene pustolovine, a onda ne mogu naći izlaza. Ovaj puta Dunav, najveća europska rijeka po mnogo čemu. Dunav od svog izvora do ušća, vozikanje po urbanoj Europi, vraga, vraga vozikanje i vraga urbana, no rečeno učinjeno. Pravac prema početku Dunavskih vala na granicu Njemačke i Francuske, na granicu plodnih nizina oko Rajne s jedne i mračnih i tamnih proplanaka Švarcvalda s druge strane. Pravac Rhein-Bischofsheim, malo mjesto u kojem je hotel Napoleon, našega Brođanina Zorana. 1300 km za 20 sati, 80 km na sat. Hotel je tek 40 km udaljen od izvora Dunava. A kaže priča, tu je stvarno boravio veliki francuski car, malog, znate o čemu se priča. Tu su nas ugostili, oporavili i gurnuli u pustolovinu. Gurnuli prema Švarcvaldu, crnoj šumi, koja negdje krije početak rijeke koju ćemo desetak i više dana slijediti. Zapravo, sve je krenulo tamno, magličasno. Loše vrijeme već prvih sati ostavlja traga na vremešnim vozilima, ali priroda, okruženje pokazuje sav raskoš. Našu namjeru da krenemo iz Dunajšingena, gdje je obilježeni izvor Dunava, poremetili su domaći filozofi koji su s gađenjem odbili tezu da je tamo početak Dunava. Ne, početak je u Švarcvaldu, kod mjesta Triberg, vodopad visok 160 metara. U Švarcvald smo ušli pješice i pronašli vodopad za koji tvrde naši domaćini kako je pravi izvor i početak Dunava. Ono što se zaista zna jest da Dunav izvire u Švarcvaldu. Gdje? E sad, tu se malo razmimo, ilaze ljudi i običaji. Jedno od mogućih izvorišta Dunava, tvrde u Tribergu, gradu ispod nas, je ovo iza nas. Dakle, jedan od najviših vodopada u Njemačkoj, koji pada sa 163 metra visine dolje prema gradu Tribergu. Tori malu rječicu koja se uljeva u onaj izvor u Dunajšeningenu gdje zapravo se tvrdi da Dunav počinje. Dakle, što kažu geografi, što kažu ljudi koji se razumiju zemljopis, je druga priča. No naravno, što kaže turističko tržište, to je sasvim posebna priča i svako želi od mogućeg mjesta izvora Dunava stvoriti svoju atrakciju. Zapravo, ne treba čuditi naša dilema. To je dilema mnogih, pa i velikih svjetskih znanstvenika. Naprimjer, i čuveni istraživač Jacques-Yves Cousteau istraživao je početak Dunava. Za Marka Twaina dvojbe nije bilo. Ovo je izvor Dunava. Njemu valja vjerovati. Ipak je Twain najpoznatiji lađar među piscima. No naša ravničarska ekipa nije najbolje ponijela crna brda, crne šume. Nema ga pričati.
Odlazimo polako s mjesta za koje se i geografi slažu kako bi mogao biti izvor Dunava. Naime, Dunav nastaje spajanjem dviju riječica, Brigah i Breg. Potonja je duža i geografski se smatra izvorom Dunava. Njen izvor je vodopad kojega smo vidjeli na 1078 metara nadmorske visine. Stižemo u Dunaješingen. U parku dvorca u središtu grada, danas je taj dvorac privatno vlasništvo, nalazi se čuveni Donaukele, simbolični izvor Dunava. Fascinantni izvor može vas vezati satima u razgledanju detalja. Inače, oko izvora Dunava hrpa je ploča s raznim natpisima na raznim jezicima. Svaka zemlja koja je na Dunavu ili u Dunavskom slivu ovdje je ostavila poruku. Da, i Hrvatska je ostavila poruku. A sada do početka Dunava. Oko kilometar i pol Dunaješingena tik do autoceste, rijeke Brigah i Breg spajaju se u jednu rijeku, u Dunav. U rijeku nazvanu po silnom rimskom bogu Danubiusu, bogu rijeka. Pustolomina daje zamaha i tik uz obale Dunava krećemo do prvih slavnih dunavskih gradova. Prvi na popisu nam je Ulm, izuzetno bitan za njemačku znanost i kulturu. Zanimljivo je da je u Njemačkoj ovaj grad poznat kao dvojni grad. No, o tome kada dođemo do obala Dunava. A sada do prekrasne gotičke vijećnice u kojoj je još radio i napisao kapitalna djela Johannes Kepler. Krećemo prema svjetskoj atrakciji Ulma, gotičkoj katedrali s najvišim tornjem na svijetu, ravno 161 metar i 53 centimetra. Ulm je i rodno mjesto jedinstvenog Alberta Einsteina. Oštrom oku našeg ekonoma Bože nije promakla niti tržnica podno katedrale. Katastrofa. Obrazo. Krompir ti je 2 eura. Kila. I puno je jeftinije ako kupiš pola kila. Duplo jeftinije. 50%. Jednim od izlaza iz zidina koje okružuju staro središte Ulma, krenuli smo na obalu Dunava. A sada neobična priča o dva grada Ulma. Dunav naime Ulm dijeli na Ulm i Neu-Ulm. To i nije neobično, no Ulm je u pokrajini Baden-Württemberg, a s druge strane Dunava Neu-Ulm je u Bavarskoj. Zato je Ulm poznat kao dvojni grad, no opuštenost stanovnika i ljepota su neupitne. Kaže to i gost iz Južnoafričke republike. Oh, this country is wonderful. And the old peoples and the mountains and perfect. The blue Donau is yellow. It's modern time. Okay. I was a highwayman. Along the coach roads I did ride. Sword and pistol by my side. Many a young maid lost her baubles to my trade. Many a soldier shed his lifeblood on my blade. The bastards hung me in the spring of 25, but I am still alive. I was a sailor. I was born upon
Odlazeći iz Ulma, polako se vozimo seoskim cestama i posljednjim obroncima Švarcvalda. Dunav, a i mi s njim, ulazimo u ravnicu. Usmireniji tok, široka polja i nove gradove koji čekaju na nas. And when the yarns broke off, they said that I got killed. But I'm living still. I was a dam builder across a river deep and wide, where steel and water did collide. A place called Boulder on the Wild Colorado. I slipped and fell into the wet concrete below. Sljedeći na popisu gradova slavni je Regensburg, grad u Bavarskoj koji je i kraj ili početak plovnog Dunava, pa prema tome i najsjevernija Dunavska luka. Stara jezgra Regensburga pod zaštitom je UNESCO kao svjetska kulturna baština. I fly a starship across the universe divide. Regensburg je i grad crkava, a središnji dom fantastičan je primjerak njemačkog gotičkog graditeljstva. Zanimljivo je kako je, iako nije nikad bio stalni stanovnik, današnji papa Benedikt XVI. Predavao teologiju na sveučilištu u Regensburgu. Što više, i danas ima status honorarnog suradnika. Njegova kuća tek je kilometar udaljena od Regensburga, a sam papa je počasni građanin od 2006. godine. U Regensburgu je jedno vrijeme nakon Drugog svjetskog rata živio i industrijalac Oskar Schindler, čije je požrtvovno spašavanje Židova u Drugom svjetskom ratu inspiriralo Stevena Spielberga na snimanje filma Schindlerova lista. No, za nas je Regensburg jedan od najljepših gradova na našem putovanju Dunavom. Kada smo stigli u Regensburg, prišao nam je jedan stariji gospodin i zaželio nam ugodan boravak u njegovom gradu. Svaka od 1000 malih ulica, trgova u ovome gradu govori jednu priču. A da bi priča bila potpuna, tako bar ovdje kažu, ovaj grad ne treba gledati samo iz te perspektive, nego i sa Dunava. Ovdje nailazimo na ljude koji obožavaju svoj grad i njihovu rijeku. I ovdje opuštenost uz rijeku obilježe života na obalama Dunava. Regensburg je za nas bio Odisejev ukleti otok sa sirenama. Toliko nas je privlačio da je teško bilo otići iz njegovih magičnih ulica. No, ipak... To je dobro. Šta tražite? Dunav. Evo, da li ćemo ići na Valhalu? Izgleda da je pitanje bilo suvišno i tek desetak kilometara vožnje dovelo nas je do mjesta koje je za Nijemce najvažnije u nizu kultnih obilježja koje taj narod toliko voli. Teško je objasniti riječ Valhala, ali bi najjednostavnije bilo mjesto na kojem počivaju veliki ratnici. Kraljevski nasljednik, kasniji bavarski kralj Ludvig I, dao je sagraditi dvoranu u kojoj bi na jednom mjestu bila odana počast svim zaslužnim Nijemcima i Njemicama. Bilo svjetski poznatima, bilo pučanima koji su nešto učinili za Njemačku. Slavni, bez obzira jesu li živjeli ili ne u Njemačkoj, smješteni su u zgradu
koji je projektirao glasoviti Leo von Klenz, a zapravo je vjerna kopija grčkog Partenona. Danas je u Valhali 191 osoba i tek 12 žena. Naprimjer, Albert Einstein je dobio svoje mjesto tek 1991. godine, a zadnji ove godine mjesto će naći veliki njemački pjesnik Heinrich Heine. Tu su nešto okultno mutili Hitler i Speer, ali to za ovu priču i nije toliko bitno. Bitan je spektakularan pogled na Dunav s njemačkog hrama i oporavak za našu umornu ekipu. Jel osvježava, Bože? Ni najgore mne prijatelje ne prebrođe. Nije bilo baš, popio sam jedan raz. Napoleon. Zvuk se vidi da to mi je dobro pijeće. Boja ne obeća. Ipak, jedino kretanje naprijed je pravi put. Pa smo tako i mi, osvježeni bavarskim gulašom i svježim sokom, krenuli naprijed. Malim cesticama kroz uredna bavarska sela, prateći Dunav na njegovom velikom putu. Kako bi tu silnu rijeku, naš jedini pravi putopis, GPS, imali stalno u vidokrugu, valjalo nekad ući i u poljske puteve. Luka Konstanca, najveća crnomorska luka i četvrta po veličini u Europi, pored koje završava i put najveće europske rijeke. Spektakularno ušće Dunava. Grad Konstanca pak drugi je po veličini u Rumunjskoj i perjanica rumunjskog turizma. Mi smo stigli u jeku turističke sezone i naći hotel tada je bilo jednako čudu, no potraga za hotelom omogućila nam je pogled na grad koji je u stalnom sukobu starog i takozvanog civiliziranog prosperiteta. Sukob na sukobu, arhitektonski, prirodni, povijesni. Okosnica Konstance jest njena dugačka pješčana plaža oko koje su se nagomilali suvremeni hoteli. Sve podsjeća previše na azurnu obalu, osim čistoće grada. A to je ova drevna grčka kolonija zaslužila. Blistavilo. Na kraju krajeva ovdje je skončao veliki rimski pjesnik Ovidije, protjeran iz rodnoga Rima. Teško se slavni gradovi Rumunjske, pa tako i ovaj, izvlače iz dugogodišnjeg zapostavljanja i bijede. I burna povijest Konstance. A to se vidi na svakom koraku. Hrpa stilova, čudnovate vizure grada, spomenici za koje se sa sigurnošću ne može reći kuda pripadaju, a kamoli zašto su baš tu. Definitivno ostajemo pritvoreni. Konstanca se nakon duge, duge povijesti našla pred zidom. Pred zidom kojega treba srušiti kako bi ponovno dobila svoj identitet. No, napustiti plaže i lijepi ljetni dan ostaviti kupačima sudbina je nas modernih Robinzona. Trebalo je još posjetiti krajnju Dunavsku točku, mjesto kraja, nekoliko kilometara od središta Konstance. Riječ je zapravo o kanalu koji iz delte Dunava konačno vodi do Crnoga mora i luke Konstanca. Naravno, pravi kraj Dunava gotovo je nemoguće naći jer je delta Dunava podijeljena u dvije rijeke, Čeliju i Tulčeu, i čini površinu od 4170 kvadratnih kilometara. Ipak, svaki putokaz u Konstanci dovede vas na ovo mjesto, koje je označeno kao završetak Dunava.
Nakon gotovo 4500 kilometara stigli smo do kraja. Tu završava Dunav i počinje Crno more. Tu završava i naša priča, a do neke druge... I prije nego vam zaista kažemo doviđenja, ipak malo kadrova, silne Dunavske delte kroz koju nam je trebalo nekoliko sati vožnje. I koji kadar silnih željeznih vrata, Đerdapa. I ne svakidašnji doživljaj glazbenih vodoskoka u čuvenom rumunjskom gradu Krajevu. I tako. Čudo do čuda. Slike, slike, kraj do kraja. A sve povezano Dunavom. To je bila naša pustolovina. Onako kako smo doživjeli. Boža, Denis, Silvio, Šljusek, Stipa, Gumenik, Boris i Ante. A kamo dalje? Ne bojite se putovanja. Bojite se stajanja. Where that is, no one can tell me. Am I doomed to ever roam? I'm just traveling, traveling, traveling. I'm just traveling on. Questions I have many, answers but a few. But we're here to learn, the spirit burns, to know the greater truth. We've all been crucified and they nailed Jesus to the tree. And when I'm born again, you're gonna see a change in me. God made me for a reason and nothing is in vain. Redemption comes in... Ali cilj putovanja, prati na Dunav, nismo ispuštali iz volana. Čini se da su počeli i prvi problemi s automobilima. To ne valja guma. Nedugo za tim kvarom obnovljen je kvar na daku. Ne pokazuje se u dobrom svjetlu. Crijeva goriva puštaju na dva mjesta. Kaže u meni da se to potom crijevu slijeva dole. Možda zabrinuti, ali ne jako. Bože zdravlja, pa naprijed polako, prepivali smo jednu poznatu i kišnom dolinom Dunava stigli u posljednji njemački grad na Dunavu, Passau. Drevni katolički grad, čije je barokno središte izuzetno očuvano, donedavno je imao jednu zanimljivu titulu. U katedrali Svetoga Stjepana do 1994. godine bile su najveće orgulje na svijetu. Čuveni su i mačevi i noževi proizvedeni u ovom gradu. Kiša nam je već pomalo išla na živce jer nas je pratila sad već nekoliko dana. Tako kišni i s ne baš ugodnim ljetnim temperaturama stigli smo u moćni Linz, ovogodišnju europsku prijestolnicu kulture. Dosadna kiša nije nam dala da uživamo u jednom od zasigurno najljepših dunavskih gradova. Linz je treći grad po veličini u Austriji i glavni grad Gornje Austrije. U Linzu je, na primjer, Kepler, koji nas prati još od Ulma, ustanovio čuvene zakonitosti o kretanjima planeta. Linz je trebao biti i najraskošniji grad Trećega Rajha, jer je Hitler rođen nedaleko. U Linzu je išao u srednju školu. Uskim ulicama izbili smo na glavni trg Linza, Cvjetni trg, čija barokna arhitektura inspirira u smišljanju priča koje kriju fasade. Trgom dominira i raskošni spomenik Kugi, koji zapravo predstavlja Sveto Trojstvo, štit od svih zala. S jednog od dunavskih mostova, zalivenim kišom, pogledali smo Linz iz desne obale Dunava, uočili čuvenu Lenoc galeriju suvremene austrijske umjetnosti i krenuli dalje. Poput putnika na turističkom putovanju, Europa u tri dana, no put nije vodio daleko.
tek nekih desetak kilometara od Linca, stajemo na jednoj od najtamnijih točaka našega puta. Tamnoj točki svjetske kolektivne odgovornosti. Nacistički logor Mauthausen tek je par kilometara od Dunava, ali prilika pogledati i urezati u sjećanje mjesto za koje se nadamo da nikada više neće postojati. Kompleks radnog logora Mauthausen sa susjednim Gusenom otvoren je odmah po aneksiji Austrije Trećem Rajhu 1938. godine i bio je prvi konclogor izvan granica Njemačke. Od njega se razvio čitav sustav zloglasnih mučilišta. Pakao Mauthausena posebno počinje 1943. kada počinje i stravično konačno rješenje za nearijevce, židove i neistomišljenike. Taj logor bio je poznat kao mjesto gdje su odvođeni intelektualci viših klasa koji su bili protivnici režima. Uglavnom se radilo u tvornicama oružja i municije i to do zadnjeg atoma životne snage. Logor je jedan od rijetkih koji nisu imali plinsku komoru. Zatočenici su uglavnom umirali od iscrpljenosti ili su ih eutanazirali u takozvanim bolničkim barakama. Poslije 1940. tu su dovođeni homoseksualci, socijalisti i komunisti, anarhisti, pripadnici raznih religijskih sekti, nepodobni sveučilišni profesori i umjetnici. Iako u Mauthausenu nije bilo ekstremnih pogubljenja kao u drugim logorima smrti, danas se računa da je više od pola od 200.000 zatvorenih do oslobođenja 1945. godine pogubljeno. Pa, iako nije bilo pravih plinskih komora, neki povjesničari prebrojali su 62 različita okrutna načina za ubijanje u tom logoru. Mauthausen nije bio veliki logor, ali podsjeća na strahote koje samo čovjek čovjeku može napraviti. Zato ga treba vidjeti, kako bi slike trajale duže u kolektivnoj svijesti. Idućih par sati među ekipom je vladao muk. Mučne slike logora pratile su nas putem uz dolinu Dunava prema Beču. Tek pojavljivanjem sunca, kojega nismo vidjeli nekoliko dana, započeo je i veseli razgovor. Posebno veselo bilo je tijekom dulje stanke u čuvenom Kremsu, tek nekih 70 km od Beča. Krems je drevni austrijski grad koji je u 12. stoljeću bio jednako velik kao i Beč. No godinama se taj značaj smanjio, a danas su njegove barokne i gotičke kuće, crkve i zidine staroga grada atrakcija za sebe. Inače, oko Kremsa su veliki nasadi marelica i čuveni su likeri od toga voća. A svaki pravi slastičar odmah će reći kako nema čuvene saharice, slatkoga simbola Beča, bez marmelade od marelica iz Kremsa. Našem uzbuđenju nije bilo kraja kada smo napokon ušli u jednu od svjetskih metropola. Beč, Vin, Vijen. Naselje na mjesto Beča postoji još od doba Kelta,
ali svjetsku slavu i naziv jedne od svjetskih metropola Beč dobiva dolaskom obitelji Habsburgovaca na čelu monarhije Svetoga Rimskog carstva. Za Beč je usko vezana i sudbina hrvatskog naroda u tada najvećoj državi Europe, Austro-Ugarskoj monarhiji. Hrvati su preuzeli mađarski naziv za austrijsku prijestolnicu. Beč godišnje ostvari gotovo 9 milijuna turističkih noćenja, a u sili bečkih znamenitosti mi smo odlučili pustiti dijete iz sebe i od ranoga jutra zabaviti se u čuvenom parku Prateru. Prater. I naravno, ništa bez svjetske atrakcije, bečkoga kotača, Wiener Reisenrad. Gotovo neprestano kotač se tu vrti od 1897. godine i proslave zlatnog jubileja cara Franje Josipa I. Godine 1945. Reisenrad je izgorio u bombardiranju, ali već godinu dana kasnije, s obnovom drugih bečkih atrakcija, obnovljen je i bečki kotač. Nezaboravna je uloga kotača u kultnom filmu Carola Reeda, Treći čovjek, s Williamom Holdenom, Alidom Vali i mističnom ulogom Orsona Wellesa. Ulaskom u 21. stoljeće, kotač se obnavlja, iluminizira, ali ne gubi ništa od šarma vremena koje je prošlo i vraća se samo kada se nađemo na mjestima kao ovo. Inače, ako se odlučite za vožnju kao i naša mala ekspedicija, znajte, kotač je visok 64,75 metara i vrti se brzinom od 2,7 km u sat vremena. Polako, Beč na dlanu. Još koji trenutak u praterovim atrakcijama i do obala naše niti vodilje, Dunava. Dunava toliko silnog kod Beča. Silnog da plovidba oko Dunava i kroz bečke kanale gotovo da se nije mogla zaobići. 7 dana je stara brada na meni. U 7 dana uspjeli smo stići do Beča niz Dunava. Beč je jedan od 4 glavna grada na Dunavu. Najveći glavni grad, grad koji je zaista jedna kulturna prestolnica Europe. Beč sa Dunava je nešto posebno. Jedna od najvećih atrakcija tijekom plovidbe Dunavom i kanalima kroz i oko Beča zasigurno su prelaznice. Nakon više od 2500 km vožnje u našim automobilima, konačno smo i zaplovili Dunavu. Beč je najveći glavni grad na Dunavu. Zanimljivo, dobio je ime po rijeci, ali ne po Dunavu, nego po jednoj maloj pritoci, Vin. Mi sada ulazimo u jedan od kanala u gradu i, kako je Dunav višlji, moramo pasti 4 metra. 4 metra zbog toga što namjerno održavaju tako nizak vodostaj u gradskim kanalima da se ne bi poplavili gradski podrum. I ništa više. Uživajte u Dunavu, Beču i kanalima. I glazbi, besmrtnoj glazbi.
prekinut ćemo samo na kratko. Vidite jedinu europsku pagodu. Vjerujemo kako ste uživali s nama u Dunavu, Beču i duhu stare monarhije. Uvijek se sjetimo naših starih i čuvene, za cara Franje bilo je bolje. No, nas je cesta pozvala, a tom porivu ne valja se odhrvati. Pozvala nas je u Bratislavu, drugi glavni grad u nizu na Dunavu, pa ipak tek 70 km duga vožnja i eto nas. Beč i Bratislava inače su najbliži glavni gradovi u Europi, pa je do Prvog svjetskog rata između Beča i Bratislave vozila tramvajska pruga. A naša mala pustolovina dobila je i pustolovnu sliku. Prvi puta smo prenoćili u kampu, tek par kilometara od središta Bratislave, na obalama jezera Zlatni pjeski. Kupanje? Kupanje! Jutro nam donosi Bratislavu, grad koji kao nigdje oštro doživljava sukob modernoga i tradicije. Dunav nas je doveo i do drugog glavnog grada, do Bratislave, glavnog grada Republike Slovačke. Hrvati ovaj grad zovu Požun. Hrvati su obilježili povijest i kulturu Slovačke, a u zadnje vrijeme i politike, jer slovački predsjednik Gašparović hrvatskog je podrijetla iz okolice Crikvenice. Stoga, prošetajmo Bratislavu. Bratislava je odraz slovačke države. Ne samo da je grad u sukobu modernog, kapitalističkog i hedonističkog shvaćanja života, nasuprot zatvorenosti željezne zavjese, ne samo na granicama, nego i u ljudima, već je u svakoj kući i ulici zamjetan sukob moderne arhitekture i mješavine slovačke tradicije koji su kvarile nakaradne socijalističke crte ulica i kuća. Tako, usred široke ulice, betonske avenije, sva nakičena velika je barokno-rokoko zgrada. Rezidencija slovačkog predsjednika. Bila je to nekada zgrada, središte baroknog glazbenog života Europe, u kojoj je često nastupao i sam Josef Haydn. Stara jezgra Bratislave inače je na istočnoj obali Dunava, iz njemačkog naziva Presburg i mađarskog Pozoni, nastao je hrvatski grad Požun. I današnji naziv grada Bratislava na neki je način vezan uz Hrvate, jer je vjerojatno podrijetlo naziva grada od kneza panonske Hrvatske, Braslava. Druga je verzija, ne baš puno pristalica, da je grad dobio ime po češkom vladaru Bretislavu. Bratislava danas plijeni svojim šarmom, čistim ulicama, uzbuđenim ljudima šarolikih nacionalnosti, kao ove dvije Talijanke. Odakli ste? Iz Hrvatske. Iz Hrvatske. Yes. E quella lì ti amo. Sazon. Naculi. Bečke kavane, rijeke ljudi i hlavne namestje, glavni trg, dijelovi su Bratislave u kojima možete uživati satima. Svaka ulica dovešće vas ponovo na obale Dunava. Iako je puno lijepih mostova u Bratislavi, jedan, danas pod nazivom Novi most, nekada most Slovačkog narodnog ustanka, zapanjit će vas. 430 metara dugačak s čudnovatom kupolom u obliku NLO-a, u kojoj je restoran, na čak 84 metra visine. Dunav nas je pozvao i mi spremni i okrepljeni krenu smo cestom preko Slovačke do mađarske granice. Nikako najkraćim putem, autocestama, već uvijek uz Dunav, zauvijek se zaljubivši u obale, mjesta,
ponajprije ljude koji žive pored i od te silne rijeke. Krajičkom oka uvijek smo pratili tu nevidljivu, ali snažnu nit poveznicu rijeke i čovjeka. Nešto što bi momci sa Save trebali ponijeti i otkriti gradovima iz kojih dolaze. Treskanje kotača dovelo nas je i u Mađarsku, a potom i do glavnog grada, veličanstvene i jedinstvene Budimpešte. Iako smo već navikli na našim putevima pored Dunava da ta rijeka uglavnom gradove dijeli, nigdje ta podjela grada, ali i ljudi, nije tako očita kao u Budimu i Pešti. Tek 1873. godine Budim i Obuda, gradovi na desnoj obali Dunava, spajaju se s Peštom na lijevoj i postaju jedna, jedinstvena, Budimpešta. Budim i Obudu protiv Pešta. To je povijest ovoga grada još od razaranja Mongola preko Turaka i Habsburgovaca. Zanimljivo da je malo gradova koji su imali takvu fluktuaciju stanovništva kao Budimpešta. Naprimjer, 80. godina prošlog stoljeća u tom gradu živjelo je preko 2 milijuna stanovnika. Danas oko 1.600.000. Odlučili smo biti pravi, klasični turisti i polako se prošetati lijevom peštanskom stranom obale Dunava. Prvo iznenađenje došlo je u cipelama. Zapravo, spomeniku Židovima kojih je više od pola od 200.000 stradalo u Drugom svjetskom ratu. Laganim korakom krenuli smo prema Lančanom mostu. Teško je u kratkom vremenu, koliko smo i mi imali za cijeli Dunav, vidjeti sve, ali Lančani most nikako nismo mogli preskočiti. Bio je to prvi most koji je povezao dva dijela danas istoga grada. Dao ga izgraditi veliki mađarski reformator i političar grof Ištvan Šećenji. Veliki poklonik zapadnjačkog života, posebice Britanske imperije, Šećenji je angažirao Williama i Adama Clarka, arhitekte koji su izgradili i Londonski most, kako bi izgotovili prvi stalni most preko Dunava u Budimpešti. Danas ih je 9. Kada je most 1849. godine otvoren, Šećenji je bio toliko oduševljen da je rekao okupljenima da će se baciti u Dunav ako netko nađe grešku na mostu. Klinac pored njega, mrtav hladan, dobaci mu kako 4 lava koja čuvaju most nemaju jezike. I to isto, nije ih bilo. Obećanje je obećanje. Ipak se hitil u Dunav, ali je i isplivao. Nema ljepšeg pogleda na čuvenu zgradu parlamenta nego Slančanog ili Šećenji mosta. Uzgred, parlament je napravljen od bihačkog kamena, bihacita. Kroz vrevu do podnevnog prometa u Budimpešti okrenuli smo polako prema jugu. Kad te nema. Nepreglednim mađarskim ravnicama i dugačkim cestama ponovno smo izbili na Dunav kod Mohača. Lijeno smo ga prešli skelom, pravim malim trajektom na Dunavu i zakucali na nama najdražu zemlju dunavskih obala. Sve manje i manje od kad te nema, kao beskućnik luda po ulici skuplja obalo granje da ugrijem dušu koja je prazna, a nade ja ima sve manje i manje. I Dunav laže. Stigli smo u Baranju, Mađarsku, a potom i Hrvatsku. Sam željan uzana tvoji. Vratili smo se kući i pojurili na točku s koje je pogled na Dunav spektakularan. Požurili smo se vidjeti tri države. Odvezli smo se na Batinsko brdo i spomenik u Batinskoj bitci u Drugom svjetskom ratu i pogledu na dugi, dugi Dunav. Naš sljedeći cilj bio je Vukovar,
drevni, reklo bi se, prethistorijski grad naselje na Dunavu. Zasigurno jedno od najstarijih europskih naseljenih mjesta, naravno uz Dunavu. Taj prekrasni grad Hrvati su naselili još u 7. stoljeću, a svoj današnji izgled zahvaljuje baroku. Zapravo, svoj današnji izgled, ako ćemo pravo, zahvaljuje bezumnom granatiranju nekadašnje vojske i odmetnika u Domovinskom ratu. Ništa ne može opravdati prekomjerna granatiranja koja su za cilj imala samo jedno, ubiti grad. Zbrisati ljude u njemu. Grad se teško oporavlja, rane su vidljive na svakom koraku, ali njegovi stanovnici pokazuju otpor. I danas. Nema ljepšeg mjesta u Srijemu od utoka Vuke u Dunav. Sve više to prepoznaju i turističke agencije. Vukovar danas posjećuju turisti. Da se dive izdašnosti prirode, da se sjete kako je rat grozna stvar za svakoga tko je u njega uvučen. I zato je naša ekipica sklona razmišljati kako ne bi trebalo obnoviti sve razrušene zgrade, neka ostane podsjetnik. I svakoga treba dovesti na mjesto gdje su na jednom mjestu u vješnosti žrtve, civili, vojnici 87-dnevne bitke za Vukovar. Bitke koju je zasigurno izgubila samo jedna strana, čovječnost. Strašna je bila cijena Vukovara, ali i Hrvatske. Nakon Vukovara, međunarodna zajednica počela je prepoznavati razmjere zločina i rata koji se odvijao u Hrvatskoj. Duboki trag na svima u našoj maloj ekspediciji ostavila je i spomen soba na Ovčari, mjestu najvećeg masovnog pogubljenja od Drugog svjetskog rata u Europi. Tek su nas pitoresna mjesta i krajolici hrvatskog dijela Srijema na putu prema Iloku malo oraspoložili. Nepregledna polja odjednom iza sljedećeg zavoja pretvaraju se u plodonosna vinorodna brdašca kod Šarengrada na Dunavu. A onda veličanstveni stari grad Ilok i crkva Svetoga Ivana Kapistrana te srednjovjekovni Ilok. Pogled sa zidina srednjovjekovnog Iloka na Dunav oduzima dah. Ne čudi što su mnogi došli i ostali u Iloku. Ali cesta je đavao koji spava u nama i probudi se taman kada je nama najljepše i potjera nas do još jednog velikog dunavskog grada. Do Novoga Sada i Petrovaradina. Novi Sad je za Srbiju sigurno kulturološki gledano uz Beograd najvažniji grad. No nas je fascinirala druga strana toga grada. Kako grad i građani, Novosađani, žive uz svoj Dunav. Gotovo svaki segment gradske životnosti vezan je uz obale Dunava. Naši novosadski prijatelji Marko i Drago provezli su nas mostom preko Dunava. Ali mi smo se još jednom uvjerili zašto je to silna, najsilnija europska rijeka. A priuštili su nam još jednu prekrasnu stvar. Zapravo dvije. Prva, smještaj na Fruškoj gori. Taman s mjesta s kojeg puca pogled na Novi Sad i Srijemsku Bačku ravnicu. Druga, večer na Ribarskom otoku. Tik do čuvene pješčane dunavske plaže Štranda. Za ljubitelje rijeka poput nas, savskih dječaka, zimska luka na Dunavu izvor je beskrajnih uživanja i promatranja. Novosađani bez Dunava ne znaju. Dunav jako vole i puno njih, znači svoje slobodno vrijeme provode ovdje pored Dunava. I ja sam jedan od njih, međutim, što kaže, ljudi dosta malo imaju vremena zbog posla. A evo, kao što vidite, ovdje znači ima puno i brodova i glisera i sve više, znači sve sređenije obale i sve više vole da budu pored te obale. Moje nade cvetnih grana lišće ode, s njime ode moja ljubav, moja mladost, moje nade. Sve može, ali bez ribe u restoranima na Ribarskom otoku u Novom Sadu ne može. Ali, kako smo već ustvrdili, naša ekspedicija Europa u tri dana ne može se podati hedonizmu bez posljedica, pa sa sunčanim naočalama na nosevima, volanom u rukama, stigo smo u još jedan veliki dunavski grad. Nama, savskim dječacima, posebno zanimljiv. Stigli smo u Beograd.
grad povijesti duge gotovo 7000 godina, ali i grad koji je nastajao na ušću Dunava i Save. Šetnjom Beogradom krenuli smo kroz čuvenu Trgovačku ulicu, središte Beograda, Knez Mihajlovu. Danas je čuvena ulica dovela ravno na ulaz ostataka velike utvrde Kalemegdana, potpuno razrušene u Tursko-Austrijskom ratu. No obnovljene zidine otvaraju pogled na Dunav koji se neminovno bliži Savi i ušću pritoke kojemu donosi najviše vode po kubičnom centimetru na njegovom putu do Crnoga mora. Fantastična utvrda Kalemegdan i danas uljeva strahopoštovanje, kao što je morala biti strah i trepet osvajačima kroz stoljeća. Posljednji veliki glavni grad u koji nas je Dunav doveo je glavni grad Srbije, Beograd. Grad koji je na raskrsnici društvenih i kulturnih sukoba gotovo cijeli svoj vijek postojanja. No, nas ipak zanima nešto sasvim drugo. Dečki sa Save su došli do kraja Save. Evo, Sava polako protiče i uljeva se u Dunav. Ovdje je kraj Save, ali početak dunavskih dogodoština u onom zadnjem dijelu. Vodimo vas na Crno more. I da ne bi bilo greške, Sava je ona zelenija rijeka. Lagano su jedna i druga rijeka zagrlile takozvano veliko ratno ostrvo, Adu s posebnom povješću. Danas je to čuveno izletište i kupalište. Iz Beograda se nismo dali otjerati dok nije pala noć i nismo krenuli niz jedinstvenu ulicu umjetnika, glazbenika, pjesnika i bojema, niz Skadarlije. Noćas moja duša pati, noćas mene srce boli, zato čaše neka budu pune vina. I dok smo i mi postajali boemi, nema ljepše pjesme od svojevrsne dunavske himne u njegovom zadnjem dijelu toka. Ujutro uvijek platimo danak bogatom noćnom životu gradova kroz koje prolazimo. Tako smo i iduće jutro s mukom stigli do Golubca gdje se Dunav širi do neslučajnih razmjera i čuva, akumulira vodu za potrebe niza hidrocentrala. Trebalo nam je gotovo sat vremena da se cestama probijemo oko dunavskog proširenja. Stigli smo do srednjovjekovnog grada Golubca za koji je vezan čitav niz legendi. Isto tako, ako pogledate na drugu obalu Dunava, onda već gledate u Rumunjsku. No, vjerojatno najznačajnije je da je Golubac početak ulaska u čuvenu Đerdapsku klisuru. Tek jednim okom na cesti, a drugim na obalama prirodnog fenomena zapanjujuće ljepote, divimo se najvećoj europskoj klisuri, onoj koju tvori Dunav. On the road again. Just can't wait to get on the road again. Life I love is making music with my friends. I can't wait to get on the road again. On the road again. Going places that I've never been. Duga klisura, prelasci na rumunjsku pa bugarsku stranu, pa potom ponovni polusatni prelazak Dunava na trajektu i ulaska u Rumunjsku, sve to trajalo je gotovo dva dana. Thank you.
Ceste i cestice istočne Europe su nas pomalo izluživale, ali cilj je bio sve bliže. Crno more gotovo se moglo osjetiti. Stigli smo u Rumunjsku, koja nas je dočekala gotovo prijateljski. Dobro smo se poznavali još od 2006. godine, kada smo se prošetali Transilvanijom. Niti dvije godine poslije Rumunjska nije ličila na razvijenu članicu Europske unije. Zaista nije. Nakon prelaska mosta kod kanala Crna voda, jedino sljedeće mjesto do kojega dolazimo je i kraj naše pustolovine.